Thank you.
2017. godine. U godinu kada je u ovoj crkvi monsignor Blaško Rajić, župnik ove župe, u suradnji s katoličkim livojaškim društvom, priredio i proslavio prvu dužijancu u crkvi. Tako je vjekovni običaj obiteljske dužijance postao i crkvena svetkovina. Bilo je to sigurno veliko slavlje. Danas se sjećamo 100. obljetnice toga divnog i povijesnog događaja našega hrvatskog naroda i bunjevačkog roda. Bog voli dužijance. To sam ovih dana puno puta ponovio i ovo prekrasno jutro svjedoči o tom. Ali još više o tom svjedoči veliki Božji blagoslov koji se nadvio na sva mjesta u kojima se slavi dužijanca. Doista sam to tako doživio. Svi koji se bave zemljoradnjom svjedočili su da je ove godine urod pšenice puno bolji nego inače. Bogu hvala na tome, dao nam je kišu ranu i kasnu i sunce koje je potrebno da pšenica može rasti i dozrijeti. Doista smo zahvalni Bogu što nas je podržavao u slavlju ove jubilarne dužijance. Najradosniji i najponosniji ovogodišnji katedralni bandaš Petar Draković i bandašica Đurđa Svetarević, koje s velikom radošću i toplom pozdravljam u ovoj polini dužijance. Pozdravljam srdačno i njihove roditelje. Srdačan i radostan pozdrav i svim ostalim bandašima i bandašicama od Sombora preko Svetozara Miletića i Bajnika do Tavakuta, Ljutula, Đorđina, Šetnika i Male Bosne. Hvala vam što ste došli izveličati svoje sudjelovanje u središnju proslavu ovogodišnje dužijance. Pozdravljam i pratioce i pratilje bandaša i bandašice. Pozdravljam i drage nam kerske kraljice i Sanju koja je s njima ovih dana bila i sada je s njima. Pozdravljam gospodina Davora Dulića, predsjednika organizacijskog odbora dužijance 2011. i sve prisutne članove organizacijskog odbora ovogodišnje dužijance. Drago mi je da su ovdje i drugi vjernici koji su došli sudjelovati u ovom svečanom činu u našoj crkvi, kao i predstavnici medija. Sve vas srdačno pozdravljam. Provest ćemo u ovoj crkvi, u ovoj kolijevci dužijance nekoliko minuta u molitvenom zajedništvu i biti dionici početnog slavlja središnjice ovogodišnje dužijance. Saberimo se. 100 bandaša i 100 bandašica nose krune svetome oltaru. Radujuć se svakidašnjem kruhu, zafaljujuć na Božjem daru. Bog je dao, žito rodilo je. Nekad manje, a nekada više. Gospodin je sime prosivo, darovo nam i sunce i kiše. 100 bandaša i 100 bandašica kroz stotinu lita pleli krune od živoga žita i nosili na oltare svete. A gospodin sa svetog oltara milo gledao na darove naše, blagosivo sa svetog oltara, narod ovaj, njive i salaše. Hvala tebi, gospodine Bože, za bandaše i za bandašice i za sve nas, bunjevce Hrvate, koji žive širom Ravne Bačke. Poslušajmo sada Božju riječ koja govori o obiteljskim krepostima jer slavimo dužijancu u godini obitelji. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, zodjenite se dakle kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni, u milosrno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost, te ponositi jedni druge, praštajući si, ako tko ima protiv koga, kakvu pritužbu. Kao što je gospodin vam oprostio, tako i vi, a povrh svega ljubav. To je sveza savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim, mir na koji ste pozvani u jednom tijelu. U zahvali budite. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama,
U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, u srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Riječ je Gospodnja. Pomozi nam da uvek poštujemo svoje tradicije i poput njih ljubimo tebe, svoj narod i svoje običaje. Molim te. Gospodine, usliši nas. Hvala ti za drage goste kardinala Josipa Bozanića i biskupa Kiru Stojanova, koji su došli uzveličati slavljenju Jubilarne Dužijance. Blagoslovi ih, nadahnuj svojim duhom da po tvojoj volji vode povjereno im stado. Molim te. Gospodine, uspiši nas. Blagoslovi sve vadaši i vadašice i svu djecu i mlade koji su učinju naše nelene nežne. Oni te i na taj način žele proslaviti. Daj da im ljepota ovih nosnih bude voditi da čuvaju ljepotu i duše i čistoće srca, kako bi te cijelim svojim bićem mogli neprestano slaviti. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Onima koji ti služe, ti si uvek i svugdje blizak. Očisto zaštiti, čuvaj ove svoje sluge i službenice, da osjete kako si ti na putu vjerni pratioci. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Dok je tvoj narod putovao pustinjom, ti si mu bio vodeći put. Na početku ovoga našega puta pruži nam svoju zaštitu da ovaj dan proživimo u tvojoj radosti i sretno se vratimo svojim kućama. Molimo te. Gospodine, usliši nas. A sada kao ljubljena Božja djeca, kao njegova milina, kao braća i sestre u Isusu Hristu, obratimo se našem nebeskom Ocu molitvom koja mu je osobito draga. Molitvom koju nas je naučio moliti naš učitelj, brat i prijatelj Isus. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Ujedine se u molitve i ljubavi sa svima koji su se ondje okupili na misu zahvalnicu Dužijance 2011. Po Hristu, Gospodinu našem. Dragi mladi obučeni u bunjevačke narodne nošnje, vi ste radost i budućnost naša. Vi ste budućnost Dužijance. Upravo ovim činom zakoračili smo u drugo stoljeće naše Dužijance, jer ovo je zapravo 101. Dužijanca i pred nama su 101. Bandaš i Bandašica. Vi ste radost i budućnost naša. Vi ste budućnost Dužijance. Upravo ovim činom zakoračili smo u drugo stoljeće naše Dužijance, jer ovo je zapravo 101. Dužijanca i pred nama su 101. Bandaš i Bandašica. Ulicama našega grada proći ćete danas u svojim prekrasnim nošnjama. Neka svaki vaš korak i svaki vaš smješak slave Gospodina i neka sa vašeg lica sija ponos što ste sinovi hrvatskog naroda i bunjevačkog roda. Neka se sva ova ljepota, milina i ponos slije u jednu jedinstvenu zahvalu Bogu za ovogodišnju žetvu i za kruh svagdašnji. Pođimo sada radosno i ponosno u našu katedralu zahvaliti Bogu za kruh svagdašnji i vapiti za boljim vremenima i za izgradnju civilizacije i ljubavi. Gospodin s vama, blagoslovio vas i čuvao i pratio svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u
poljenja, žito plemenito, žito plemenito ljenja. Od njega kruh bude, od njega kruh bude ljenja. Za nas grišne ljude, za nas grišne ljude ljenja. I posija sveta, i posija sveta ljenja. Za spasenje svita, za spasenje svita ljenja. Bogu hvala budi, Bogu hvala budi ljenja. Od sviju nas ljudi, od sviju nas ljudi ljenja. Sa zemlje do neba, sa zemlje do neba ljenja. Jer se veselimo, jer se veselimo ljenja. Dužijancu slavi, dužijancu slavi ljenjo. Običaj čuvamo, običaj čuvamo ljenjo. Dobro, ali smo se samo različili, sad fotografi možemo.